Edel papiga je vrsta predivnih papiga koji su autohtoni za tropske prašume Papue Nove Gvineje, Solomonskih otoka te obližnjih područja Indonezije i Australije. Edeli pokazuju izražen seksualni dimorfizam, što znači da su mužjaci i ženke različitog izgleda. Mužjaci su uglavnom zeleni, jarko crvenim i plavim mrljama na krilima te žuto narančastim kljunom. Ženke su jarko crvene boje, plavo, ljubičastim prsima i crnim kljunom. I mužjaci i ženke imaju izrazito živopisno perje, što ih čini jednom od najvizualno prepoznatljivih vrsta papagaja. Vrlo su društveni i stvaraju snažne veze sa svojim vlasnicima. Također su izvrsni imitatori, sposobni naučiti raznolike zvukove i riječi. Uz odgovarajuću obuku i socijalizaciju, mogu razviti zavidni vokabular, u divljini žive u parovima ili malim jatima. Aktivni su tijekom dana, tražeći hranu i sudjelujući u društvenim interakcijama. Nastanjuju tropske prašume, gdje ih možemo naći u krošnjama i srednjim slojevima stabala. Unutar svojeg staništa zauzimaju različite tipove šuma, uključujući primarne prašume, sekundarni rast te rubove šuma. Hrane se voćem, orašastim plodovima, sjemenkama i cvijećem. U zatočeništvu njihova prehrana treba sadržavati mješavinu svježeg voća i povrća. Bitno je osigurati raznoliku prehranu kako bi primili sve potrebne hranjive tvari. Edel nije izložen značajnim prijetnjama preživljavanju kao vrsta. Međutim, poput mnogih drugih vrsta papagaja, suočava se gubitkom i fragmentacijom staništa zbog krčenja šuma, kao i potencijalnim prijetnjama ilegalne trgovine ljubimcima. Napori zaštite usmjereni su na zaštitu njihovih prirodnih staništa i podizanje svijesti o važnosti očuvanja tih ekosustava. Sveukupno, edeli su cijenjeni zbog svoje ljepote, inteligencije i osobnosti, što ih čini popularnim ljubimcima među ljubiteljima ptica. Međutim, odgovorno vlasništvo i napori zaštite su ključni kako bi se osiguralo njihovo daljnje preživljavanje u divljini. Za više informacija posjetite web stranicu papago-park.com. Hvala na pozornosti.